Tak idem, mam. Ja sam već dugi niz godina delegat u Skupštini komore i ovdje na lokalnoj razini sam zajedno sa još nekim kolegama već nekoliko mandata, mi imamo nekakav slijed svoj u komori i radim u tome. Dakle, ja sam upućen u najdublje te odnose u komori koji se događa i što se događalo zadnjih godina. Imali smo sreću što smo prije 4 godine je baš HUBOL inicirao, dakle Hrvatska udruga bolničkih liječnika je inicirala de facto promjenu u komori. Za vrijeme prošlih izbora se organizirao HUBOL i uspjeli smo dakle dobiti svog predsjednika, dobiti dobar dio delegata koji su bili iz redova HUBOL-a i tako se pomladio i na vrlo jedan značajan način se promijenila komora, njeno djelovanje. Postala je zaista bliska nama liječnicima. Prije to bila jedna relativno otuđena organizacija koja je imala nekakve funkcije, ali je živjela više u nekakvom svom svijetu, a ne u sadašnjosti i u problematici liječnika koja je na terenu. Komora imala jedan i taj novi saziv komore koji je puno promijenio. Liječnici već prepoznaju dakle puno tih akcija koje su na dobrobit liječništva. Imala jednu krizu kad je prošli predsjednik, dakle Trpimir Goluža, iz ne znam nama nepoznatih razloga je on prelazio svoje ingerencije koje imao. I Skupština komore kad je spoznala te njegove, dakle takva djelovanja, je prije godinu dana jednostavno donijela odluku da se on miče sa mjesta predsjednika i da na njegovo mjesto dođe njegov prvi zamjenik. Dakle, prepoznali smo da nije nešto u redu i jedna smo od vjerojatno rijetkih organizacija u državi koja je u tom trenutku kad je vidjela da taj koji je na čelu, koji se ne ponaša po principima kojima se mora, dakle koji su mu određeni po statutu, po svemu, mi smo jednostavno kod delegati nas to je diglo ruku od 150 i reklo, čujte, oprostite, ali takva uprava nama ne treba. I onda je došlo dakle do nekakve vrste prinudne uprave, odnosno njegov zamjenik je preuzeo funkciju vršitelja dužnosti predsjednika komore. Sad, nakon 10 mjeseci, su nastupili dakle, legalni izbori koji idu svake 4 godine i u tom izbornom procesu se javilo 6 kandidata. Između ostalih bio je znači i Trpimir Goluža, bio je i sadašnji dakle, voditelj dužnosti predsjednika komore, Krešimir Lujetić i još 4 kandidata koja su bila tu. I znalo se točno i Trpimir koji je to tad već inicirao da se radi e-glasovanje i svi su bili upoznati godinu dana prije sa principima tog glasovanja. Da bi se pojavile medijski natpisi, svima smo postali zanimljivi iz ne znam čega, kakvih razloga, da će biti nekih malverzacija, da će biti ovako, da nije izborni proces, međutim sve je prošlo izvrsno, sve je prošlo legalno. Hrvatska liječnička komora je prva uopće komora, dakle nekakva organizacija u Hrvatskoj koja je napravila e-izbore. To znači da mi imamo iskaznicu koja je jednako vrijedna po kvaliteti i po zaštiti kao što je osobna iskaznica i mi s tom našom iskaznicom, dakle smo normalno mogli glasovati i to je bilo savršeno. Recimo na ovim europskim izborima, sad što su prošli za Europski parlament, jedna jedina država u Europi je napravila europske izbore, a to je Estonija. Dakle, čak i najrazvijenije zemlje Europe nemaju tu razinu koju je Hrvatska komora uspjela napraviti. Dakle, to smo napravili. Izbori su prošli dobro, izlaznost je bila 25%, što je na razini izlaznosti inače naših izbora. Dakle, liječnička populacija od 19.000 liječnika koji su članovi komore je preslik društva našega. Mi jesmo visoko kvalificirani, ali očito po tim navikama izbornim smo isti kao i ostala populacija. Izbori su legalni, rok žalbe je prošao, da li će sad biti na Ustavnom sudu nešto je to, ćemo vidjeti ili upravnom ili kako to već ide, ali za sad je to sve legalno i predsjednik je ustoličen, imat ćemo sad izbornu skupštinu, odnosno ne izbornu, nego prvu skupštinu tog novo izabranog tih delegata 29.6. u Zagrebu i sve će ići svojim normalnim tokom. Gledajte, dakle, to je jedna vrlo slojevita tematika o razlogu odlaska ljudi. Dakle, toliki je broj ljudi otišao, dakle, preko 1000 ljudi je od kad smo primjeni u Europsku zajednicu otišao van Hrvatske, dakle, 1000 visoko kvalificiranih ljudi koji vi nemate s čim zamijeniti. Dakle, ne možete vi sad otići na tržište, ne znam, bilo gdje i dovesti 1000 liječnika. Toga nema, dakle, to je nemoguće. I to je otišlo i to je srozalo sigurno kvalitetu našeg zdravstvenog sustava za određenu mjeru, jer to su sve bili ljudi koji su bili
ili na najvišim nekakvim pozicijama znanja ili su stasali, sad stasavaju kao mladi liječnici i koji su ambiciozni, koji znaju, koji su prepoznati na tržištu vani, gdje tržište odlično valorizira tvoje znanje, tvoje mogućnosti, tvoje interese, tvoje nekakve mogućnosti, znanstvene radove i tako dalje. Što nažalost naše društvo je inertno, dakle taj, naš sustav inače je inertan i on ne reagira na te nekakve potrebe koje su sad već goruće, dakle to nije mala stvar. Jučer sam imao povjerenstvo komore kojeg sam član i kolegica iz Rijeke, ginekologinja koja nas pomaže ovdje, dakle koja dolaze nama u ispomoć, kolege iz Rijeke kaže njima u zadnja dva tjedna 6 kolega otišlo, 6 kolega s jedne klinike, to je već njima problem. Znači, vi te ljude ne možete nadoknaditi. I lokalna zajednica i država to moraju prepoznati kao gorući problem. Dakle, gorući problem jer jednostavno kvaliteta sustava će pasti. Pasti, pada već sad i nemate mogućnost to nadoknaditi. Ostaju vam, dakle, liječnici koji su opterećeni, preopterećeni sa tim sustavom. Dakle, ako vas je bilo nekad 10 i 10 ljudi treba raditi određeni posao, ako vas broj padne na 10, tih 5, dakle, pola njih mora odraditi isto, moralo bi odraditi isti posao. Što se u neku donekle može, ali nakon nekoliko mjeseci nastane naprezanje, prenaprezanje i onda pucanje tog jednostavnog sustava i dobar dio liječnika moje generacije je na neki način preopterećen i to na duge staze ne možete izdržati. Jednostavno postoji jedan sindrom izgaranja na radnom mjestu i to se događa u sustavu. I onda taj sustav jednostavno neminovno mora kolabirati. Naravno da postoji, dakle, kao prvo stvar je zadržati mlade ljude u državi. Vi danas imate, kad upisujete medicinu, već headhuntere, dakle, lovce na glave, koji vas niste još ni upisali fakultet, oni vas već stipendiraju 5 godina, 6, koliko traje studij, da bi pošli vani radi. Dakle, danas je takva jagma za liječnicima i u Europi, da ljudi ne mogu odoliti tim izazovima, jer tržište tamo je spremno dati puno tih beneficija koje jednostavno naša država ne želi, ne znam kako to uopće objasniti. Dakle, mi imamo grad koji je pun hotela 4-5 zvjezdica, ljudi zarađuju na apartmanima, ljudi su dobro stojeći, a dogodit će se u doglednoj budućnosti da će liječnički kadar nestati iz ovog grada. Mislim, doslovno će to polako nestajati i kako ćete onda vi zdravstvenu uslugu imati? Naravno, ko bude mogao ići u Zagreb, ići ne znam gdje, ali za ono akutno što tebi treba, večeras, noćas, ko će ti to napraviti? Ko će mene liječiti za 10 godina? Dakle, to nije samo problem, nego i samih liječnika. I mene je strah što će se dogoditi u sljedećih 10 godina. I ako mi ne zadržimo mlade ljude, mi stariji teško da ćemo otići vani, jer smo na neki način prestariji, situirani i tako dalje, dakle mi nemamo te nekakve interese kao mladi. Ali mladi čovjek bombardiran sa svim tim mogućnostima koje vani dobija, a ovdje ga se ne priznaje nimalo njegov status, vi kad završite kao liječnik imate, ne znam, kao pripravnik 3-4 tisuće kuna, kao mladi liječnik 5-6 tisuća kuna. Mislim, sa tolikim školovanjem, sa svim, ko će u Dubrovniku, kako ćete kupiti vi metar stana sa tako jednom plaćom, dakle, vi ste jednostavno prisiljeni otići. A onda kad ste jedan put otišli, to je tragedija za cijelu državu. Dakle, mora se iznaći rješenje na razini države, na razini lokalne zajednice koja je moćna. Možda u Slavoniji lokalna zajednica nije moćna, ali ja vjerujem da u Dalmaciji, dalmatinski gradovi, da se mora naći još neki modalitet da se te ljude zadrži. Jer doslovno mi jesmo na kraju Hrvatske, ali ćemo i što se ostalog tiče biti totalno podkapacitirani, jer danas ne možete doći sa strane u Dubrovnik. Ja sam došao prije 25 godina kad je bila malo drugačija situacija. Ali danas mladom čovjeku doći u Dubrovnik gdje ne možete iznajmiti stan jer ga nema, gdje ne možete kupiti stan jer ga ne možete kupiti, to je realnost, nikova neće doći. I to moraju ljudi shvatiti da nije, to nije samo kod nas, je na sreću mogućnost da je grad
barem se tako vidi po medijima, bogat, jer nas, mi kad dođemo iz Dubrovnika u Zagreb, onda svi kažu šta vi imate, vi imate bogat grad, neka vam grad pomogne. Ali naravno da nismo mi jedini u gradu koji trebaju tako nešto. Međutim, mora se naći neki modalitet i mlade ljude jednostavno zadržati zbog budućnosti, zbog ljudi ovdje, jer će to neminovno dovesti do velikog, velikog problema. Stvara broj prekovremenih sati. Dakle, to je osnovni problem. Dakle, najveći problem su prekovremeni sati koji svaki mjesec, ovisno o kojoj struci radite, su jako veliki. Dakle, imate liječnika u našoj bolnici koji dežuraju i 9-10 puta mjesečno. Dakle, ako uzmete da svaki treći dan ste u bolnici, onda ne znam koliko ćete sati nakupiti preko vremenih taj mjesec. Druga stvar, nećete se uspjeti odmoriti. Dakle, jednostavno, vi ćete to izdržati mjesec, dva, ali nakon toga vi ćete možda imati malo više novaca, ali ćete biti jako nezadovoljni. I za pacijente nećete biti baš u kondiciji da dajete svoje najbolje što bi mogli dati. Naravno da svaki liječnik u Hrvatskoj ima mogućnost birati između dvije opcije. Jedna opcija je rad do 408 sati tjedno, kao što radi Europa, i mogućnost rada preko 408 sati. Dakle, mi smo svi, kad stupimo u radni odnos, naš poslodavac pita da li želimo raditi 408 sati tjedno i ne više, ili ćemo raditi preko 48 sati. Ako ste vi suglasni s tim da radite preko 48 sati, onda to može značiti i 70 sati tjedno i 100 sati tjedno, ovisno kako se organizira struka. Teoretski gledano, kad bi svi liječnici u Hrvatskoj odlučili raditi 48 sati, sustav bi isti tren stao. Stao, zato što ne bi mogao funkcionirati. Svi bi morali ići u oblik nekakve pripravnosti, dakle da iz doma dolazite, dakle ona kvaliteta koja je sad izgrađena sustava bi automatski se spustila za 50%, jer ne možete 48 sati raditi, a ko će raditi ostalo? Dakle, mi radimo 7 dana, 24 sata na mom odjelu i ostale ustanove koje dežuraju, koje normalno funkcioniraju, znači vi morate pokriti 7-24. Vi sa onom što vam zakon daje pravo, konkretno recimo na mom odjelu dvoje ljudi radi tako, ja ih ne mogu kao šef rasporediti više od 48 sati jedno. I meni fali ljudi. Moram ja raditi, moram moje kolege raditi koji rade više od 48, dakle mi moramo tu prazninu popuniti. Kad bi mi svi rekli stajemo 48 sati, to sustav, pardon, ne bi izdržao. Ne bi izdržao. Da. Dakle, prekovremeni sati su ti, oni se i plaćaju. Dakle, nije da nisu plaćeni, ali ne može vam novac donijeti zadovoljstvo kad ste vi preumorni, kad ste vi iscrpljeni, kad ste vi nervozni, kad imate, ako još ja srećom nemam malu djecu doma koja vam onda plaću po noći, pa to je, znate, dovede se na rub vaših mogućnosti. I to je nažalost u našem sustavu konstanta, da se zadnjih godina ste vi stalno plešete po nekom rubu i ne ide to. Pa ne bih izdvojio Dubrovnik kao nekakvu zasebnu cjelinu, mi sad na najistočnijem dijelu Hrvatske, pa smo mi sad, mislim da je u većini sredina u smislu nekih općih bolnica, regionalnih bolnica, da je situacija ista. Dakle, jednostavno uprava nema druge mogućnosti nego ako vam nedostaje 50 medicinskih sestara, ako vam nedostaje određeni liječnici, onda morate raditi nekakve kompromise da bi taj sustav funkcionirao. Da li su ti kompromisi stručno gledano najsretniji, da li je to nešto, ali jednostavno ne ostaju vam mogućnosti. Ne školuje se dovoljno medicinskih sestara, dakle, vi bi trebali sad raspisati dva razreda medicinskih sestara u sljedećih 10 godina koji bi vam možda za 10 godina stvorio, dakle, jedan pul sestara koji će onda popuniti tu rupu. Ali tih 10 godina šta ćete vi dotad dok se to ne stvori? Dakle, mi smo stvorili jedan problem unatrag puno godina. Očito se nije vodilo brigu koje kadrove trebamo, kakve kadrove trebamo, što ćemo školovati, što nam ne treba, što nećemo školovati. Dakle, nemate neke sinergije, suradnje između školstva, struke, znači medicinske struke i tako dalje. Dakle, vi, ako vama nedostaje kronično 100 liječ, ja znam na mom odjelu, dakle, nedostaje nam sestara.
I vi to ne možete, nema čistačice. I taj sustav staje. Moja supruga radi u jednoj drugoj isto državnoj organizaciji, nema čistačice. Zadnjih 10 dana nema čistačice. Pa ko će to čistiti? Pa svak može počistiti svoju ordinaciju nešto, ali ko će zajedničke prostorije? Ko će te zahode toči? Mislim, to je, dakle, to je nešto što očito kod ne funkcionira. A kako to napraviti, to stvarno treba sjesti, napraviti jedan stvarno onaj nekakav krizni stožer i reći, evo, nama je došla voda do tu, idemo sad to napraviti. Ono što je kod nas problematično je da recimo naša komora, HUBOL, dakle organizacija bolničkih liječnika, mi smo više puta pokušali doći do ministra, do ministarstva, do dakle vrhovne vlasti u našem području i predlagali smo naše mjere koje bi mi predlažemo da bi bile djelotvorne. Međutim, jedna liječnička komora je samo savjetodavna. Dakle, ministarstvo kad donosi nekakve odluke ili zakone, onda to nama daje na znanje i mi možemo sad tu nešto savjetovati, ali mi nemamo nikakvu moć. Dakle, ništa ne obvezuje ministarstvo da prihvati iti jedan naš prijedlog, niti traži se naša nekakva moguća mala suglasnost i nešto tako. Dakle, potpuno je odvojena struka sa vrhovnom vlasti, dakle, to je nešto što uopće nema nikakve suradnje. Ja, bar ono što ja znam, a znam dobro jer sam upućen u to, jer sam u tome već rekao sam već puno godina. Tako da, tu fali taj dio. I onda se osjećate isto kod pregovaranja oko kolektivnog ugovora o zdravstvu. Dakle, to su apsurdi. Pregovaraju medicinske sestre, i svaka čast njima, sve nemedicinske, dakle, djelatnosti koje su unutar zdravstva, a liječnici nisu reprezentativni. Znači, 19.000 liječnika za zakonodavstvo naše, za našu vlast, nije reprezentativna. Znači, mi ne sjedimo za stolom gdje se pregovara o našim plaćama. I kao jedno od rješenja koje mi tražimo je strukovni ugovor za liječnike. Dakle, mi imamo poseban svoj nekakav strukovni kolektivni ugovor, medicinske sestre drugi, ostali drugo, svak nek ima svoj. Ali je apsurd da netko ugovara plaće i uvjete rada liječnika, a da to nisu liječnici. To nigdje ne postoji. I sad se radi na tome da dobijemo reprezentativnost i da i mi sjednemo za stol i dobijemo isto tako pravo glasa. Dakle, to su neki apsurdi koji kod nas postoje i koji nigdje nema u Europi, to ne postoji, nigdje. A članovi smo, odnosno članica smo Europske zajednice. Prvenstveno se traži zaštita, dakle, svih sudionika u tom nekakvom slučaju koji se eventualno dogodio. Ja sad govorim hipotetski, ne osjećajući se uopće našu bolnicu, nego hipotetski, član sam, dakle, povjerenstva za etiku Hrvatske liječničke komore, gdje nama većina slučajeva koji kasnije završe na sudu časti komore, većinu slučajeva i mi moramo proučiti i dati nekakav svoj sud o tome. Dakle, to su vrlo komplicirane stvari. Prvo što ljudi, a dobar dio i medija, ne razlikuje komplikaciju od greške liječničke. Znači, vi kod svakog medicinskog postupka imate mogućnost komplikacije. To su slučajevi koji se događaju, opisani su u literaturi, znaju se u cijelom svijetu i vi kad god idete na nekakav zahvat, dakle, vas bi operater, odnosno taj koji vrši taj zahvat, mora upozoriti, dakle, u tom slučaju se može dogoditi to, to i to, vjerojatnost događanja toga je toliki postotak i pacijent je onda potpuno upoznat i mora se potpisati, dakle, mora dati svoju suglasnost pisanu da je on shvatio o čemu vi govorite i on to potpisuje. Kad sam bio u Americi i drugdje po svijetu, svugdje je to tako. Dakle, isto tako van u Americi svi kažu, jer tamo se svi boje još više tužbi jer je to puno uhodanje. Znači, operater kaže, komplikacije su te i te. To ne znači da se on ograđuje od toga da ako radi u bilo kakvom nekakvom stanju koje je neprimjereno za rad, pa napravi nekakvu grešku, da napravi nešto mimo toga loše, da ne zna što radi i tako dalje, to su greške. Ali komplikacije su nešto što se redovito događa, neke u manjem, neke u većem postupku, neke su fatalne, dakle, mogu biti, ali to je nešto što je jednostavno proces tog
tijeka liječenja koji je. Drugo je znači greška. Greška je kad ti svjesno, nesvjesno napraviš nešto što je protiv pravila, što nije tako kako je. To su vrlo delikatne stvari. Dakle, odlučite da li je nešto greška, da li je nešto komplikacija, da li je netko kriv ili nije. Vi ne možete donijeti u jednom danu. Dakle, ako se dogodi bilo kakav slučaj na terenu kod nas ili kod nas u kući ili bilo gdje, onda je najlakše reći pogriješi liječnik, pogriješi, međutim, to je proces koji zahtjeva vještačenje, nadvještačenje, dakle, vrlo jedna komplicirani proces koji ima svoj tijek, koji traje nekad i godinu, dvije pa pet, pa se tek onda dođe do toga. Međutim, vrlo često u medijima se kaže dogodila se greška, dogodila se ovo, liječnik je pogriješio, mislim, to su stvari koje su nedopustive. I dobar dio, dakle, tih slučajeva koji su tako se senzacionistički prikazali, na kraju završe tako da se apsolutno nikakva krivnja ne dokaže liječniku, da se dogodi potpuno deseta stvar i gdje smo onda? Dakle, zbog toga je jedno upozorenje bilo od nas, udruga liječničkih na razini, dakle, Dubrovačke županije, da novinari moraju zaista paziti što kažu. Ja sam isto bio u jednom slučaju u novinama citiran, greška, dakle, mene nije nitko došao i pitao moje mišljenje o tome, nego je novinar stvorio svoj sud s mojim imenom i prezimenom. Ja sam tražio ispriku, dobio sam ju u novinama, jer su shvatili da oni bez nekog vještačenja koji će reći da sam ja pogriješio. Ako sam pogriješio, pogriješio sam, pa svi smo mi ljudi, dakle, svi mi možemo pogriješiti i to je nešto što je normalno i u svijetu je normalno. Dakle, vi u skandinavskim zemljama nemate kazneni postupak. Ako ste vi nešto pogriješili, bolnica se dogovara s rodbinom i to je nešto, jer se zna da ako je neka komplikacija ili nešto, dobijete odštetu, ali niste pribijeni na stup srama. A mi se tu na neki način ste izloženi i to je, ja vjerujem, kad se tako nešto događa ljudima koji se događa, je to grozno, da je to strašno. Ja sam imao taj svoj nekakav mali slučajčić koji je na kraju apsolutno bio nikakav, ali meni je to neugodno. Onda ti ljudi te gledaju pa i tako. Dakle, ti godinama stvaraš neki svoj rating, radiš na jedan vjerojatno kvalitetan ili već kakav je način, ali stvoriš neku svoju poziciju. I tebi se preko noći ta pozicija uruši. Dakle, tebi više niko ne želi doći na pregled, tebe svi gledaju kao da si ko zna što napravi, a na kraju se nakon 5 godina dokaže da nisi kriv. I onda, dakle, mislim da je senzacionalizam apsolutno potpuno pogrešan. I treba ga staviti na stranu, može se dati informacija, ali stvoriti nekakav ili naglasiti nečiju krivnju ili nešto, to je nešto što je nedopustivo i mislim da novinari moraju odgovarati za tako nešto i zato mi imamo i zaštitu preko komore, da u takvim slučaju možemo i tužiti određene osobe i ako se na sudu dokaže da je novinar kriv, onda će, ja vjerujem, ako bude na neki način sankcioniran, on dobro razmisliti idući put kako će se ponašati. I na taj način je vjerojatno će nastati isto kao što se nas odgaja preko nekih tužbi i svega, tako će se vjerojatno vaša struka na neki način odgojiti kroz godine da ipak pripazi što piše. Pa dobro, sad se osjećam puno sigurnije i bolje jer sam iskusniji i to mi je krasno. Kad ste mladi, ne razmišljate puno o tome, jer prije 15-20 godina sam tek bio završio specijalizaciju ili sam bio u tome, dakle, vi ste u jednom takvom ritmu da uopće ne razmišljate o ničemu. Vama je cilj završiti specijalizacije, djeca su tu i tako. Tako da, to je jedan ritam koji je drukčiji i ipak su to bila druga vremena tate. Dakle, Hrvatska se stvarala, vidjeli smo, izišli smo iz nečega što je bilo jako loše, loša i materna situacija, mi ipak smo došli u nešto puno bolje u tom trenutku. Međutim, ne bih volio biti sad mladim ljudima u koži, dakle, u Hrvatskoj, dakle, mladim liječnicima, jer jednostavno ono što smo već prije rekli, ogromni su izazovi i promijenilo se i tržište i jednostavno teško je odoliti izazovima koje vam pruža Zapad. To je jedan od razloga zašto puno liječnika ne odlazi na zapad, nego odlazi recimo u privatne naše ustanove i radi tamo. Bilo da radi potpuno ovdje ili radi u nekakvom drugom radnom odnosu što dozvoljava zakonodavac, jer privatno tržište
je puno fleksibilnije, puno brže se prilagodi, stvara vam druge uvjete. Koliko god radite u bolnici i umorite se, tamo na neki način se ne relaksirate, ali na jedan drugi način radite i nije takav stres i bolje se to sve skupa i vrednuje i tako dalje. Tako da to je jedna od stvari koja na neki način i štiti odlazak ovih naš malo starijih ljudi, jer smo našli još jednu mogućnost dodatne zarade. Koliko god to znači još dodatni rad, dakle, mimo ovoga što radimo, ali smo ipak se tu našli. Tu je mladim kolegama opet malo teže. I mislim da je da ono što smo rekli, da jako treba dobro promisliti sljedeće, dakle, poteze kako i što raditi. Nadam se da će i ovaj novi saziv u komori, odnosno većina ljudi je tu od prije i rade već 4 godine na tom jednom programu i to samo može ići dalje. Dakle, da će se čut i naš glas i da će se to prepoznat i da ćemo konačno postati partner u kreiranju tog sustava. I to će onda biti jedna dobra kombinacija. Jer će onda možda mladi vidjeti jednu budućnost, pa ne za 3, ali za 5 godina, za 10, kao što smo mi nakon rata vidjeli da nam ide na bolje, pa smo se nadali to jednoj budućnosti. Jer ako toga ne bude, onda neće nam biti baš bajna budućnost. Puno hvala. Hvala vama. Dakle, idemo.